Stigli smo i do posljednjeg kola treće nogometne lige Zapad, u kojem smo vidjeli tri pobjede domaćina, dva remija i jednu pobjedu gostiju, a palo je ukupno 22 pogotka. Od istarskih predstavnika pobjedu je upisao klub iz Buja, na svom terenu pobjedivši Senjski Nehaj 3-2. Isti rezultat završio je i u Cresu, gdje je istoimeni domaćin sladao ekipu Roberta Paliske. Pazinka je na teškom gostovanju u Hreljinu upisala bod protiv odlične momčadi Naprijed, a Medulin je sezonu završio teškim porazom u Krku od lidera prvenstva. U Primorsko-goranskoj županiji odigrao su se dva susreta. Crikvenica i Vinodol derbi su zaključili podjelom bodova u utakmici bez golova, dok je Kraljevica na ljetni odmor otišla uz poker golova kojeg je primio Pomorac iz Kostrene. Spomenimo i da su Buje i Pazinka ovog tjedna odigrali zaostali susret 24. kola prvenstva, a Buježi su slavili rezultatom 2-0 i tako sezonu zaključili pobjedom. Ovogodišnja treća nogometna liga Zapad ponudila je gledateljima sjajan nogomet, a uzbuđenja što se tiče konačnog poretka također nije nedostajalo. Krk, ekipa koja je završila kao deveto plasirana momčad prvenstva u jesenskom dijelu natjecanja, tako je u konačnici osvojila i samo prvenstvo 47 bodova, odnosno 4 više od Vinodola. Pulski Uljanik je zahvaljujući porazu Nehaja ovog vikenda zadržao bod prednosti ispred senjske ekipe i sezonu završio kao treća momčad prvenstva upravo ispred Nehaja. Pomorac iz Kostrene stigao je do petog mjesta, dok je Rudar porazom od Cresa propustio skočiti na peto mjesto i sezonu završio s bodom prednosti ispred Kraljevice, odnosno 3 boda prednosti ispred Naprijed. Klub sa sjevera Istre je trenutno 10. momčad prvenstva i 2 boda manje od 9. plasiranih Buja. Buježi su tako pobjedom u zaostalom 24. kolu preskočili susjede iz središnje Istre. Cres je pak u konačnici osvojio 11. mjesto, Crikvenica pretposljednje, dok će se od ovog natjecanja oprostiti novaku ligi, barem za sada, ekipa Medulin 1921. Titulu najboljeg strijelca lige uzeo je Uljanikov Raković s 15 postignutih golova. Na drugom je mjestu vrsni strijelac Tomac iz Nehaja, dok su 13 pogodaka postigli Jelić iz Krka te Juričić iz Rudara. Konačno, jedan pogodak manje, dijelo je Mendrile iz Pomorca. Lider iz Krka posljednju je utakmicu sezone dočekao u nadi da na travnjak neće istrčati raspoloženi i motivirani Medulinci kako im ne bi pokvarili pobjedu uz osvajanje naslova prvaka. Nažalost, gosti s juga Istre ove sezone ne pokazuju očekivane partije, pa je domaćin stigao do velika 3 boda i zaslužene titule osvajača prvenstva. A počelo je već u 5. minuti penalom za Krk. Krizmanić je, nakon dodavanja na stranu, srušio Zeca, a Milković opravdano pokazao na bijelu točku. Odgovornost je preuzeo ponajbolji igrač Krka ove sezone Marko Jelić i matirao Radoševića za 1-0. Nakon pola sata igre, Krk je ponovno zaprijetio, ubacivanje iz kornera na drugu stativu, lopta se odbija do Zeca, a ova iz blizine pogađa prečku Medulina. Do kraja poluvremena domaćin je stigao do još jednog pogotka. Jurešić nije oklijevao, iskoristio je slobodan prostor i iz daljine prizemnim udarcem pogodio za 2-0. Drugo poluvrijeme bilo je nastavak prvog dijela utakmice. Klenovšek u 61. minuti izbija sam pred Radoševića, kojem se u ovakvoj prilici ne može zamjeriti. 4-0 postavlja 10 minuta kasnije Jerušić snažnim udarcem u prvi kut, a dojam je da je Radošević ipak trebao bolje reagirati u ovakvoj situaciji. Na 5-0 povisuje u 85. minuti Jelić svojim drugim pogotkom. Još jednom je obrana Medulina slabo reagirala u ovakvoj situaciji. Dominantni lider do kraja utakmice zabio još jedan pogodak i to preko Beriše, koji nažalost nije snimljen. Ovom je utakmicom okončeno natjecanje u trećoj nogometnoj ligi Zapad, a Krk je zasluženo proslavio naslov prvaka. Medulin čeka detaljna priprema svega što se dogodilo i pad u niži rang natjecanja iz kojeg su stigli upravo ove sezone. Na gradskom stadionu u Bujama istoimena domaća ekipa ugostila je jedno od najvećih iznenađenja prvenstva. Momčad Nehaja iz Senja sjajno odigrala proljetni dio polusezone i s pravom očekivala nastavak berbe bodova, tim više što je u zraku visila ideja o revanšu za poraz u Senju kad su Buježi slavili s 0:3. No nešto se ipak pitalo i zeleno-crne, koji su utakmicu otvorili na najbolji mogući način. Kalizan je sjajno prošao po desnoj strani i dodao za Šoškića, kojeg u naletu ruši Hodak, a Dizdarević odmah pokazuje na bijelu točku. Takvu priliku najbolje koristi Valenta i postiže pogodak za 1-0.
ali Senjani se nisu predali, pa već 7 minuta kasnije kreiraju odličnu akciju za pogodak. Prodor po lijevoj strani terena, okomiti ulazak i dodavanje za Vukilića, a ovaj lijevom nogom iz okreta gađa malu mrežicu za 1-1. Još 5 minuta igre bilo je dovoljno za potpuni preokret gostiju. Lopta s očima Vukilića za Tomca koji snažno tuče suprotni kut za svoj 14. prvenstveni pogodak. Nastavak utakmice nakon 15-minutne pauze bolje su otvorili gosti, koji u 2 minute vežu 2 velike prilike. Prvo je Vukilić u 50. gađao malo iznad gola, a potom je najbolji strijelac Nehaja ipak bio nešto precizniji i pogodio prečku nakon što je na sebe navukao 2 igrača, rezultat ostaje isti. No, kada ne može Nehaj, mogu Buježi u 77. minuti utakmice preko Šoškića. Akcija je pokrenuta odličnom dugom loptom na Bojića, koji strijelcu gola dodaje na rub 16-terca, a ovaj iz okreta gađa i skida paučinu. Tek što su gosti izveli iz centra, crno-zelenima upisujemo još jednu priliku, ovog puta Milićević neprecizno gađa glavom preko gola. Nastavio domaćin pritiskati, a to mu se isplatilo u 83. kada Dizdarević još jednom pokazuje na bijelu točku zbog igranja rukom u kaznenom prostoru. Drugi penal, drugi gol, ovog puta strijelac je bio Stritar koji je u igru ušao 20 minuta prije. Tako su Buježi ostvarili drugu pobjedu protiv Nehaja ove sezone i na najbolji mogući način se napunili samopouzdanjem pred zaostali susret protiv Pazinke. S druge strane, Nehaj je porazom propustio preskočiti Uljanik na 3. mjestu, no i visoko 4. mjesto svakako je odlična pozicija za ovu perspektivnu momčad iz Senja. Posljednja utakmica sezone na gradskom stadionu u Bujama odigrana je ovog tjedna u zaostalom 24. kolu 3. nogometne lige Skupine Zapad. Istarski derbi, Buje protiv Pazinke, Zelena konjica protiv Plave legije. Već u prvoj minuti dvoboja Pazinka je krenula furiozno, u prilici je Babić koji ne uspjeva primiriti loptu, odlična reakcija domaćeg vratara. Nakon pola sata igre, Šoškić je odlično probio po lijevoj strani terena, a Matika nije uspio na vrijeme povući nogu, uslijedio je zvižduk glavnog sudca koji signalizirao priliku s bijele točke. Valenta nije puno dvojio, snažan udarac u desnu stranu, Buježi vode 1-0. Samo 5 minuta se igralo, a domaćin je već stvorio, a potom i realizirao priliku za 2-0. Ibrahimović na drugu stativu za Šoškića, ovaj u padu spušta u sredinu, a tamo je Stritar na pravom mjestu. Pazinka je do kraja poluvremena smogla snage kreirati 2 prilike. U 42. se Babić lijepo oslobodio Bertoše i uputio udarac, lopta prolazi uz samu vratnicu. U sudačkoj nadoknadi prvog dijela smanjiti zaostatak mogao je Rudela i slobodnog udarca, spreman je na takav pokušaj Milanović na vratima Buja. Plavi su drugo poluvrijeme krenuli na sve ili ništa, pa tako u 74. minuti dvoboja vidimo pokušaj Iveca koji ne uspjeva pogoditi prazan gol nakon greške u dodavanju Milanovića. Do kraja dvoboja upisali smo još i ovu priliku domaćina u 84. minuti, lijepa povratna lopta na rubu 16-terca za Šoškića koji tuče pravo ruke Mendikovića. Bilo je to sve od ove sezone. Buježi su zasluženo slavili i zaključili natjecanje pobjedom u istarskom derbiju. Ovom utakmicom zeleno-crni su se pozicionirali kao 9., dok je Pazinka sezonu završila na okruglom 10. mjestu. Posljednjih 90 minuta 4. nogometne lige Skupina Rijeka donijela nam je na samom početku istarski derbi na Olivi između Mladosti i Banjola. Gosti su takvu sezonu završili na najbolji mogući način i kući odnijeli 3 boda. Uspješan je bio i Veli Vrh, koji je na teškom gostovanju kod novog prvaka iz Viškova slavio s 1:2. Pobjedu je još upisao Jurvin na svom terenu protiv Gospića, Kanarinci su bili neumoljivi i zabili gostima 4 gola. Od primorsko-goranskih dvoboja, Otočac je s minimalnih 1:0 pobjedio Dragu, najviše golova palo je u Omišlju, gdje gosti nisu uspjeli parirati domaćinu, završilo je 8:2, Remis smo upisali na susretu Zameta i Novalje 2:2, dok je u Bakru domaći borac upisao 3 boda u pobjedi protiv Lokomotive od 3:1.
Halubijan je tako osvojio naslov prvaka s 41 bodom, dok je rovinjski klub završio na drugom mjestu s 56 bodova. Visoko treće mjesto upisala ekipa s pulskog Tivolija, dok je Omišalj završio na četvrtom s 52 boda. U 26 odigranih utakmica Lokomotiva je skupila 39 bodova, 2 boda više od Borca, odnosno 3 boda više od Otočca na sedmom mjestu. Valja se pozicionirala na osmoj poziciji, dok su Banjole završile sezonu na devetom mjestu. Mladost iz Fažane zauzela je u konačnici deseto mjesto, a posljednje četiri momčadi su Draga, Klana, Gospić i Zamet. Sezona je za Lokomotivu završena na petoj poziciji, no zato je njihov napadač ponio titulu najboljeg strelca s 25 golova. Slijedi Antanasković iz Veog Vrha sa 17 golova, jednim više od Ahmada Šarbinija i tri više od Anasa Šarbinija iz Omišlja. Peto mjesto zauzeli su Šabanov iz Lokomotive te Simeunović iz Banjola. Uzbudljivo je bilo ovog vikenda na travnjacima najvišeg ranga županijskog natjecanja, na kojima smo vidjeli ukupno 23 postignuta pogotka. Tutmić je u utakmici s Ližnjanom pogodio za produženje domaće neporaženosti Umaga u dvoboju koji je završio podjelom bodova. Najviše golova palo je na Fortinu, gdje je Istra ugostila ekipu Fatusa Hođe. Domaćina je predvodio Antonio Ban u pobjedi 4:3. Višnjan je protiv Potpična proslavio minimalnu pobjedu, koja im ipak nije bila dovoljna za ostanak u ligi. Mlada momčad Skumfina pobjedila je Versar 3:2, a Rabac je gostovao na Grabri i pritom iskoristio puštanje domaćih trupa, te tako 3 boda uzeo u dvoboju koji je završio 1:2. Derbi kola puštamo za kraj. Utakmica koja je odlučila naslov prvaka dogodila se u Funtani, a istoimena momčad je pobjedom od 3:2 protiv Žminja proslavila osvajanje prvenstva i tako zaključila sjajnu sezonu. Funtana je pobjedom protiv Žminja uzela naslov prvaka s 54 boda. Trenutno druga momčad prvenstva je sjajna ekipa iz Savičente s 49 bodova, odnosno 2 više od Ližnjana na trećem, Umaga na četvrtom, te Žminja na petom mjestu. Versar je posustao u proljetnom dijelu prvenstva i trenutno drži šesto mjesto s bodom prednosti ispred Iskre, ali i utakmico manje. Istra iz Pule drži osmu poziciju, Potpičan devetu, dok je Mladost na desetom mjestu. 11. plasirani Montić ima 16 bodova, Rabac 15, a od ove se lige nažalost opraštamo s Višnjanom, koji će unatoč pobjedi u ovom kolu natjecanje nastaviti u nižem rangu. Umag je napadački dvojac poslao na vrh liste strijelaca, pa sada Brombara ima 18, dok Jašarević ima 17 pogodaka. Iz pozadine prijete dva igrača s 15 golova, to su Ljubas iz Ližnjana te Žulić iz Žminja. Zadnjih 90 minuta ovog natjecanja na rasporedu je već za vikend, a susreću se sljedeći parovi. Žminj će nakon poraza protiv Funtane sezonu okončati dvobojem protiv Muntića. Na Mestalju dolazi Mladost iz Rovinjskog Sela, dok će Fenjeraš iz Višnjana put Vrsara. Na Dumbrovi se susreću Potpičan i Istra iz Pule, a Umag mora loviti pobjedu protiv Iskre. Konačno, sezonu zaključujemo fantastičnim derbijem između Ližnjana i Smoljanci Sloboda. Utakmica svih utakmica ove sezone, sve ono za što su igrači trenirali, a gledatelji mazohistički pohodili u 4-godišnje doba, odigrala se prošlog vikenda u Funtani. Gostovala je odlična momčad Žminja, koja je strahopoštovanje zaslužila sjajnim igrama, osobito u proljetnom dijelu prvenstva. S druge strane, čekalo je momčad Funtane, koja je sve, nazovimo tako, male utakmice pobjeđivala, a baš kada je to bilo najpotrebnije, svoje adute pokazala i u direktnom dvoboju za naslov prvaka. A počelo je pokušajem iz daljine u 3. minuti susreta, Vlizlo se lijepo oslobodio Pamića i šutirao iz daljine, a Horvat je upisao intervenciju kojih je na ovom susretu itekako puno imao. Žminci su cijelo prvo poluvrijeme uspješno koristili višak u sredini terena i točnim loptama proigravali svoje napadače. Tako smo 4 minute kasnije upisali fantastičnu reakciju Milokanija u prilici Damjanića, koja je mogla potpuno promijeniti tijek susreta. A što znači Luka Sredelin za momčad Funtane, mogli smo vidjeti prilikom prvog pogotka na utakmici. Sjajno je povukao sa svoje polovice, pobjegao igraču Žminja koji nije uspio napraviti prekršaj, servirao kirurški točnu loptu za Terlovića koji daje povratnu za Sredelina, a ovaj gađa malu mrežicu za 1:0. Manika!
odličnom procjenom, Pejkunović u 23. minuti pušta prednost nakon prekršaja nad Pamićem, Luka Križanac dolazi do lopte i dodaje za Lepinjicu, kojemu blok na vrijeme ulazi Vlahović. Odmah iz tog kornera Plavi su ubacili oštru loptu koju je odlično boksao Milokani, nakon čega dolazi do, na županijskim terenima, uobičajene napetosti u ovakvim emocijama nabijenim dvobojima. Terlević je blizu pogotka bio u 40. minuti kada Emanuel Šegon šalje odličnu dubinsku loptu, a kontur crvenih i novi zgoditak čisti fenomenalni Horvat. Domaća se momčad potom dodatno zgusnula u sredini terena, a nakon greške Plavih blizu je produljio za Emanuela Šegona, kojem lopta prilikom ovog udarca prelazi preko noge. I onda akcija koja je zagrijala dlanove svakog ljubitelja nogometa. Blizlo probija desnu stranu i utrčava u sredinu, Djurkinovski gađa prvi kut, Horvat još jednom sjajnom reakcijom čuva mrežu, no u ponovnom pokušaju Blizlo uspjeva pogoditi mrežu za prednost od 2-0. Zašto je u nogometu 2-0 najopasniji rezultat, pokazali su Plavi odmah po istrčavanju na travnjak u drugom dijelu. Filip Krnjus odlično je probio po desnoj strani i ubacio u sredinu, a na drugoj stativi potpuno sam za 2-1 zabija Damjanić. Mogli su gosti potpuno šokirati domaćina samo minutu kasnije, kada je Lepinjica izbio sam pred Milokanija, no nedostajalo ipak koncentracije u ovom pokušaju. Maras je na ovoj utakmici imao puno defenzivnih zadaća, no izleti na polovicu žminja itekako su djelovali opasno. Ipak takve prilike uspijevaju neutralizirati odlični Horvat i tako čuvati svoju mrežu. I onda u 62. minuti zgodita koji će Luku Srdelina i sve navijače pratiti još godinama. Spomenuti igrač krade loptu na polovici fontane i u solo prodoru prebacuje Horvata za jedan od, ako ne najljepših, onda zasigurno najvrijednijih pogodaka ove sezone. Što znači imati sjajnog čuvara mreže, pokazuje Horvat samo 4 minute kasnije kada Vlizu skida zicer s 13 metara od gola. To je dalo dodatnu snagu Plavima, koji u 68. brzo izvade korner i loptu predaju Lepinjici, a ovaj u maniri najboljih europskih strijelaca neobranjivo gađa Rašljeza 3-2. Najbliže pogotku, Maras je bio 6 minuta kasnije kada udarcem iz daljine gađa vratnicu, zastao je dah na tribini u Funtani. Svoj drugi pogodak na utakmici i produljene napetosti oko prvaka najvišeg ranga natjecanja mogao je donijeti Damjanić pred kraj susreta kada i on sam gađa stativu. Do kraja susreta opisali smo još i ovaj pokušaj Lepinjice iz okreta, no lopta u konačnici ipak završava u rukama Milokanija kada počinje veliko slavlje na tribinama i pred malim ekranima. Momčad Vjekoslava Doršića tako je pobjedom protiv Žminja i matematički osigurala nastup prvaka jedno kolo prije kraja. Sezona je to koja je Funtanjanima donijela bezbroj uzbuđenja, a Žminju priliku da u finišu prvenstva skoči na prvo mjesto. U svakom slučaju, ova je utakmica pokazala svu kvalitetu županijskog nogometa i dala zalog za buduće sezone koje nam slijede. Na travnjaku u Magu susrele su se dvije ponebolje momčadi ove sezone u istoimeni domaćin i gosti iz Lužnjana. Obje ekipe motivirano su ušle u ovu utakmicu, ne bi li iskoristile posrtaj suparnika i došle do visokog mjesta na tablici. Stoga je oko nogometne javnosti sasvim opravdano bilo upereno u ovu utakmicu. Prvu šansu na utakmici upisali smo prvoligaškom futsal igraču Danielu Moravcu u 22. minuti, koji je ušao u igru 10 minuta ranije umjesto Dina Baldea. Udarac glavom nakon odličnog ubacivanja završio je iznad okvira gola. No kada ne može Moravac, može Edi Ljubas u 34. nakon sjajnog izvođenja prekida. Ništa u ovoj prilici nije mogao na milost i nemilost prepušteni Podgajski. Drugi dio bolje otvaraju gosti, pa prijete preko Pavića u 48. minuti, koji je sreću okušao udarcem iz daljine. U Mag potom veže dvije šanse. Prvo je u 54. minuti prilika bila i slobodnog udarca, brani Percan, a potom je spomenuti vratar odlično skinuo pokušaj s ruba 16-terca. Treća se sreća ipak osmjehnula domaćim igračima pred kraj susreta, kada džoker s klupe Tucimić Hajdin pogađa suprotni kut za 1-1. Do kraja dvoboja Ližnjan je mogao uzeti i sva tri boda pokušajem i slobodnog udarca, no spreman je na to Podgajski.
Tako je dugo očekivani dvoboj Umaga i Ližnjana okončan podjelom bodova. Iduće kolo vodi plavo-žute na gostovanju u Vineš kod Istre, dok će Ližnjan odigrati još jedan derbi, ovog puta protiv drugoplasiranih sa Vičentina. Istra iz Pule u posljednje tri utakmice do ove upisala je tri poraza, pa su mnogi očekivali pobjedu Iskre, koja je u naletu od dvije pobjede u nizu. Gledatelji su na Fortinu mogli vidjeti dvije rastrčane momčadi, potpuno neopterećene rezultatskim ishodom, jer će i jedna i druga ekipa ponovno igrati u najvišem rangu županjskog natjecanja. Zato smo već na početku vidjeli priliku gostiju. Napadač crveno-žutih tukao iz daljine, no nema prijetnje za domaćeg vratara. Nakon pola sata igre, žuto-zeleni su zabili jedan od najljepših golova kola, Giovannini savršeno pogađa i skida mrežu s gola Iskre. Sedam minuta kasnije, bude se gosti preko Čudića, kreiraju priliku iz slobodnog udarca, lopta završava na prečki, ostaje 1-0. Drugi dio bolje otvara domaćin. U 54. minuti Antonio Ban prolazi po lijevoj strani i neobranjivo pogađa prvi kut za 2-0. Isti igrač 4 minute kasnije ponovno zabija. Povećanju vodstva kumovao je udarac iz daljine, a gol nažalost nismo mogli vidjeti u potpunosti. Hat-trick Antonija Bana stigao u 62. minuti nakon ubacivanja na drugu stativu i udarca glavom. Gosti su se probudili tek u nastavku utakmice kada Fatos Hođa sve karte baca u napad. Murtić je lijepo primio prstima loptu nakon ubacivanja i lijevom nogom pogodio malu mrežicu gola za 4-1. U 78. se i Alić upisao strijelce nakon solo prodora po lijevoj strani terena i priznanog udarca kojeg vratar Istre nije mogao obraniti. Konačnih Istra Pula 4, Iskra 3 postavlja u 83. minuti Nino Lazarić. Obrana zeleno-žutih nije najbolje reagirala, a to odlično koristi spomenuti igrač crveno-žutih. Do kraja se rezultat nije mijenjao, što znači da je Istra stigla do 8. pobjede, a Iskra do 8. poraza. U idućem kolu Istra putuje u Potpičan, dok će Iskra sezonu okončati u Vinežu protiv favoriziranog Umaga. Trupe Denisa Išića dočekale su razigrani i rasterećeni Rabac na Grabri u utakmici 25. kola najvišeg ranga županijskog natjecanja. Sudeći po međusobnim omjerima očekivala se tvrda utakmica, pa tako u prvom poluvremenu nismo vidjeli niti jednu ozbiljnu priliku s obje strane. Zato odmah na početku selimo u drugo poluvrijeme koje bolje otvara Rabac. Gostujući napadač pokušao je lobom prevariti Crljenicu, a lopta je na kraju ipak završila iznad gola. Tri minute kasnije, snage su se preselile na polovicu Rabca. Gračić je pokušao iz prve matirati Katičića, no niti ovaj udarac nije bio precizan. Samo malo koncentracije više nedostao je Husariću u 56. da postigne pogodak u dresu Montića, no niti ovog se puta mreža ne trese. Dvije minute kasnije, pao je i prvi gol na utakmici, no Dobrić ga je prema procjeni linijskog sudca zabio iz nedozvoljene pozicije, ostaje 0-0. Uslijedio je period otvorene paljbe s obje strane, pa smo tako prvi gol vidjeli u 68. minuti. Radulović najviši u skoku nakon ubacivanja iz kornera, 1-0. 20 minuta kasnije, Santaleza koristi neopreznost domaće obrane i nespretnost Crljenice i zabija za 1-1. Potpuni preokret režirao je Celestin pred kraj susreta u 89. minuti dvoboja, kada iz kontre matira Muntić za velika tri gostujuća boda. Time je Rabac stigao do 15. boda i definitivno riješio pitanje tko ispada iz ovog natjecanja. U idućem kolu Rabac će nastavak pozitivnog niza tražiti protiv Mladosti, dok će Muntić otići na teško gostovanje u Žminj protiv istoimenog domaćina. Posljednja domaća utakmica na umjetnoj travi igrališta Valbruna donijela je domaćoj Mladosti iz Rovinjskog sela opasni vrsar. Radilo se tako o susretu 10. plasiranog domaćina i 6. plasiranog gosta. Trupe Saše Lukmana u posljednje su 4 utakmice do ove ostvarili 2 poraza i 2 neriješena rezultata, pa su zato sezonu na domaćem terenu htjeli završiti pobjedom, što im je u konačnici i pošlo za nogom. Prvu priliku upisali smo gostima koji su zaprijetili preko Pavišića nakon 5 minuta igre,
a loptu koju su svi već vidjeli u golu fantastično brani Arnoš. 10 minuta susreta trebalo je mladostašima prirediti ozbiljnu šansu u svoju korist. Nekadašnji igrač Fontane Dejan Jakiljić visoko skače, no lopta prolazi tik uz vratnicu. Selimo potom 2 minute kasnije na polovicu domaćina, gdje Koraca odlično tuče iz daljine, Arnoš još jednom spreman. Prvi gol na utakmici dijelo je odlične asistencije Milovana za Šugara, koji zakucava loptu iz blizine za 1-0. Vrsar uskoro dolazi do egala kada prekršaj za najstrožu kaznu sudi Josip Budimir. On nije normalan. Romiću je doista teško obraniti penal, a tako je bilo i ovog puta kada lopta odlazi u jednu, a Arnoš u drugu stranu. No tek što smo krenuli iz centra, Budimir još jednom pokazuje na bijelu točku. Ovog puta Oduci je kumovalo igranje ruke Lovre Dekleve. Mladost ponovno vodi, strijelac je nepogrešivi Andreas Prgić. U drugom poluvremenu gol za 3-1, te crveni karton za Marunicu iz Vrsara nije snimljen, no zato jest ovaj eurogol Marina Romića. Pogledajmo prekrasan udarac još jedan put. Ne znam kako. Tamo je trebao biti, je prošla lopta. Do kraja utakmice vidjeli smo još i ovaj pokušaj gostiju nakon dosuđenog indirekta, no lopta završava u živom zidu i ostaje u konačnici 3-2 za mladostaše. Ovime su mladostaši došli do pete pobjede u prvenstvu, pa će u idućem kolu spremni otići na gostovanje u Rabac. S druge strane, upisali smo 7. poraz Vrsara, koji u idućem kolu priliku za okončanje sezone pobjedom ima na svom terenu protiv Višnjana. Posljednjih 180 minuta drugog ranga županijskog natjecanja donijelo nam je neka nova uzbuđenja. Kad je bilo najpotrebnije, Vižinada je upisala pobjedu protiv Petrovije od 4-1 i tako osigurala nadu u ostanak u ligi. Vodnjanci su slavili 2-1 u Buzetu, Sić i Topić strijelci su za 16. pobjedu sezone. Nakon nekoliko slabijih rezultata, Tarska Istra stigla do zaslužene pobjede nad gostima iz Mirčane, završio 2-1, zabijali su Salković i Legović. Manuel Ferenac osigurao je trobot kaštelircima u važnom susretu protiv Arne Peruški, dok su Plomin i Štinjan remizirali s 2 gola na svakoj strani. Brtonigla Nova Vas nije uspjela pobijediti Kanfanar, koji je slavio s 2-3, no zato je sve dvojbe otklonila Dajla, koja je visokom pobjedom protiv Purisa proslavila naslov prvaka. Odlična momča Dajle ovo je sezonu zasluženo okončala na prvom mjestu s, barem za sada, 64 boda u 25 utakmica i gol razliku od nevjerojatnih plus 95. Na drugom je mjestu ekipa Arne Peruški, dok su prošlogodišnji osvajači 3. nogometne lige Jug trenutno na 3. poziciji. Štinjan je skupio 52 boda i drži 4. mjesto, 2 boda više od petoplasiranih Bumbara. Istra i Stara sezonu će završiti na 6. poziciji. Sredinu tablice drže Kanfanar, Kaštelir Labinci i Petrovija, 3 kluba koja se nalaze unutar 3 boda razlike. Puris je 10. ekipa prvenstva, Buzet 11. dok su igrači Brtonigla Nova Vas na 12. poziciji. Vižinada je pretposljednja momčad prvenstva, dok je Plomin zadnja ekipa prvenstva. Andrija Šnur je s 43 pogotka najbolji strijelac u povijesti županijskih liga u Istri. No, svoje adute s visokih 26 golova u prvenstvu ima i Dajla, koja je tako dala na drugo mjesto Matoševića, a na treće s 25 golova Davida Krčalića. Maksuti iz Istre i Stara nalazi se na 3. mjestu s 19 goditaka, dok Vazgeć i Štinjana te Ferenac iz Kaštelir Labinci na kontu imaju 18 pogodaka. Zadnjih 90 minuta na rasporedu je već ovog vikenda, kada Puris gostuje u Petroviji, a veliko slavlje i već osigura naslov prvaka vidjet ćemo u utakmici Dajle i Brtonigla Nova Vas. Kanfanar i Plomin ukrstit će svoje snage u Kanfanaru, dok će Štinjan ugostiti Kaštelir Labinci. Arne Peruški odigrat će zanimljiv dvoboj protiv Istre i Stara, a teško gostovanje zasigurno očekuje Buzećane, koji idu na noge Marčancima. Konačno, sezonu će zaključiti Vodnjanci na svom terenu protiv Vižinade, koja mora ipak ići na pobjedu. Nakon duge i naporne sezone te borbe na dva fronta, onom u prvenstvu i onom u kupu, Jadran i Rudar susreli su se na završnici Kupa Istre i odigrali finalnu utakmicu pred velikim brojem gledatelja i navijača.
Polufinale odigrano na Velom Joži, a tada su Šuranove trupe režirale preokret i slavile s 3-1 protiv rovinjskih Kanarinaca. No, niti Rudari nisu imali lagan ždrijeb. Polufinale je uslijedilo sa starim znacima brodograditeljima iz Pule, a sjajna utakmica otišla je na stranu zeleno-crnih koji su bili bolji u penalima. Dalibor Šuran poslao je na teren ofanzivnu 11-orku s Pavlićem na vratima, a uz njega su bili još i Šverko, Koreli, Mateoni, Macan, Lepinica, Ivetić, kapetan Sumić, Srzentić, Siljan i Bernović. No, niti se Roberto Paliska nije libio poslati udarnih 11 nadom da mogu zaprijetiti drugoligašu iz Poreća i tako prirediti iznenađenje. Na vratima je tako bio Blažina, a potom su uz njega još igrali i Načinović, Antonio i Marko, Božićević, Golja, Juričić, Rudan, Bilić, Dadić, Karić te kapetan Kurtić. Važno je istaknuti kako je Nogometni savez Županije Istarske za ovu utakmicu odabrao Marina Vidolina kao glavnog sudca, kojem je ovo bila posljednja utakmica u aktivnom suđenju, a njegovo znanje i iskustvo sada će dobro doći u VAR sobi. Uz Vidolina posebna čast pripala je i Linu Roši, koji se delegiranjem finala kupa također oprostio od aktivnog sudjelovanja u nogometu. Tako je finale kupa bilo doista organizirano na najvišem mogućem nivou, a u takvoj situaciji prednost ravnjaka pulskog stadiona Aldo Brzina bolje su iskoristili igrači porečkog Jadrana. Već na samom startu vidjeli smo izglednu priliku za domaćina. Ivetić je na lijevoj strani terena slomio otpor Božićevića i poslao prizemnu loptu za Lepinicu, koji gađa iz prve, ali preko gola. Još jednom je Lepinica okušao svoju sreću, ovog puta u 13. minuti kada lijevom nogom gađa u samu vratnicu za novi huk na tribinama. Preslika ove akcije dogodila se minutu kasnije i na drugoj strani terena. U prilici je bio Golja, a rezultat je isti, lopta ne pogađa okvir gola. Bivši igrač Rudara Ivan Macan u 23. minuti odlično je primio loptu okrenut leđima, a upravo je takvoj situaciji i najubojitiji. Lijep okret na lijevu nogu i lopta završava u maloj mrežici za 1-0. Samo 3 minute kasnije, iz jednog ubacivanja sa strane, Pavlić je brzo poslao loptu na desnu stranu koja je došla do Lepinice, a ovaj koristi loše postavljanje gostujuće obrane i šalje za Šverka, koji ne propušta realizirati ovakvu priliku. Blizu pogotka Lepinica je još jednom bio u 25. minuti, kada koristi odbijanac u 16-tercu Rudara i upućuje udarac, no spreman je na to Blažina. Na poluvremenu utakmice Županijski savez podijelio je nagrade za najbolje igrače županijskih liga u ovoj natjecateljskoj sezoni, pa su tako treneri i kapetani momčadi te glasovi čitatelja portala Istra Sport izabrali Marka Lepinicu i Žminja za najboljeg igrača najvišeg ranga županijskog natjecanja, Andriju Šnura iz Marčane za najboljeg igrača druge županijske nogometne lige, Nikolu Vučetića iz Peroja za najboljeg igrača treće županijske nogometne lige skupine Jug, te Ivana Fabca iz Galeba za najboljeg igrača treće županijske nogometne lige skupine Sjever. Drugo poluvrijeme otvaramo sa sličnom prilikom, ali istim završetkom, i to na strani Rudara. Paolo Juričić izborio se za udarac, no nije to ozbiljno ugrozilo Pavlićev gol. Samo 10 minuta nastavka utakmice bilo je dovoljno Jadranu da upišu i treći pogodak na dvoboju. Načinović je u padu nehotice igrao rukom, a Vidolin spremno pokazao na bijelu točku. Odgovornost je preuzeo kapetan Sumić i odlično pogodio u kut za veliku prednost. Pet minuta kasnije, Dadić šalje na izgled bezopasnu loptu prema 16-tercu Jadrana, obrana ne čisti na vrijeme, a u daljnjem trku Pavlića i Rudana, labinski napadač ipak je prije stigao do lopte i tako iznudio još jedan 11-terac na utakmici. Zeleno-crna desetka često zabija penale ove sezone, a upravo je to pokazao i u 60. minuti utakmice Juričićev drugi gol u kupu ove sezone. U 75. minuti plavo-bijeli kradu loptu na sredini i šalju okomito za Macana, a njegov bivši klupski kolega na vratima Rudara ipak odbija loptu na vrijeme. U ponovljenom pokušaju Zulijani lukavo pokušava prebaciti Blažinu, kojem u ovoj prilici pomaže njegova visina. I onda u 77. minuti konačnih Jadran 4, Rudar 1 postavlja Igor Lepinica kiruški preciznim udarcem u malu mrežicu gola i tako vodi svoju momčad do novog pehara u njihovim vitrinama. Do kraja utakmice upisali smo još i ovaj pokušaj Rudana i slobodnog udarca kojeg brani rezervni vratar Mišić Kristijan. Bio je ovo drugi uzastopni naslov Jadrana u kupu, čime su donijeli mir i samopouzdanje pred važnu utakmicu u prvenstvu kako bi se zadržali u istom rangu natjecanja.
S druge strane, Rudari ne trebaju žaliti, ova sezona je pokazala da se kontinuitet ulaganja u mlađe dobne kategorije u kombinaciji sa iskusnim igračima itekako isplati. Bila nam je želja radi nas, radi naših navijača, normalno osvojiti kup. Te još dodatni motiv nam je bio zato što smo lani osvojili pa da i obranimo naslov. Da, ostala nam je još jedna prvenstvo protiv druge ekipe Osijeka. Jedna prvenstvena utakmica u kojoj nam je u nekim kalkulacijama dovoljan bod da osiguramo opstanak, ali normalno da ćemo ići na pobjedu kako bi zadnjoj utakmici pružili jednu dobru partiju pred našim navijačima i osigurali taj opstanak kojeg smo možda mogli i prije, ali liga je dosta zahtjevna, puno je ujednačenih ekipa te i cilj je prije same sezone bio ostati u lizi. Završila je sezona u našoj lizi, evo završio je kup sa kojim smo, možemo biti stvarno ponosni. Ja i moj stožer, a i cjelokupni klub, ja mislim na čelu sa našim predsjednikom, sa rezultatima što smo postizali ove sezone. Završili smo na 6. mjestu, ja mislim koja je jedna realna pozicija za našu, kažemo, mladu ekipu, neiskusnu. Desilo se, evo, ovaj dio prvenstva drugi, da smo stalno morali s kadetima čak, da ne govorim s juniorima i kadetima, odigravati utakmice. Ali u jednu ruku mi je drago da su počeli stasat, da su osjetili malo taj seniorski nogomet. I to je jedan veliki, veliki plus za cijeli klub. Što se tiče samog finala, čestitam najprije Poreču Jadranu na osvojenom kupu. Mi smo samim ulaskom u finalu ostvarili jedan velik rezultat. Znači sami tim idemo dalje u kupu Hrvatske, tako da možemo biti ponosni na rezultate. Bravo, bravo, bravo.